Lijep pozdrav svima. Nadam se da ste se zabavili sa slanim tijestom. Danas ću vam pokazati jedan po meni najjeftiniji ukras koji sam do sad izradila. Za taj ukras vam je potrebno samo papir, olovka i škare. Evo, izrađivat ćemo ovakve pahuljice. Svaka pahuljica je različita, znači ne možete, gotovo da ne možete ponoviti dvije iste. Najprije morate iz papira izrezati krug. Možete naravno djeci dati ako žele da obojaju papir ili možete koristiti papir u boji, svejedno je. Nakon toga krug presavinete na pola. Zatim još na pola. I još jedan put na pola. Nakon toga sa škarama izrezujete oblike koje želite van. Znači, to je moja, a vi naravno izradite kakvu vi želite. Nakon toga slijedi onaj najzanimljiviji dio, a to je otvaranje same pahuljice. Da vidite što ste izradili. Pahuljice možete lijepiti po prozorima, veoma su dekorativne, a djeci su veoma zanimljive za izradu jer velim svaki put izađe nešto drugačije. Znači, pripremite puno papira i uživajte u izradi ovih prekrasnih pahuljica. Bok!